dečki koji su bili 2018. su to već doživjeli, isto su pričali kao što ja sad pričam. Srce mi je prepuno što ste došli, što ste me došli pozdraviti. Drago mi je da ste bili sretni i ponosni sve naše utakmice, da ste imali lijepe dane, a najdraže mi je evo što su djeca i mladi mogli uživati i nositi ponosno naše dresove. Želio bih još jednu stvar reći i ovom prilikom se obratiti svima, a pogotovo vama mlađima. Slušajte sad malo. Znači, sve što želite u životu možete ostvariti. To nije samo rečenica obična, nego u sve što vjerujete možete napraviti. S onim s čim legnete na večer i razmišljate o tome, to možete ostvariti. To ne mora biti sport, to može biti nešto drugo. Onaj ko želi biti najbolji zubar, može biti najbolji zubar. Onaj ko želi biti najbolji doktor, može biti najbolji doktor. Onaj ko želi biti najbolji konobar, može biti najbolji konobar. Kao što mi imamo kauta naše. Sve je moguće i ništa znači nije nemoguće. Samo vjerujte u to, radite na sebi i dajte sve od sebe. Još jednom vam se svima zahvaljujem na ovome i s vama ću se pozdraviti jednom stvari što meni najviše značila u mojim najtežim trenucima, što me uvijek guralo, a to je vjera. I ovim prilikom želim dragom Bogu, Isusu Kristu se zahvaliti na snazi koju mi su mi davali, ne samo ovaj turnir, nego kroz cijelu moj život i karijeru, i slava njima. Hvala vam još jednom. Hvala vam još jednom na dočeku. Sad se malo opustite, uživajte ovdje. I evo, to je to.